Mi smo usprkos cjelokupnoj situaciji ipak odlučili održati dane makedonske kulture, naravno poštivajući sve mjere civilnog stožera. Večeras će to biti upriličeno ovdje isto iz istog razloga, jer su naše udruga i naša mali prostor, međutim ovdje nam je to omogućeno napraviti sve kako treba. Večeras će otvoriti svečano otvorenje Zoran Majstorović sa solo izvedbama i jako nam je velika čast da se to dešava, budući da smo s njim održali ljetos jedan koncert isto ovdje ispred Export drva. Nakon toga će uslijediti predavanje profesorice makedonskog jezika, koja inače predaje makedonski jezik na lektoratu pri Filozofskom fakultetu. Pa ili na sljedeće godine slavi jubilarnih 30. Mislim da će, ako bude li nam dopustilo vrijeme, to biti obilježeno na dostojan način i blagodarnost, odnosno zahvalnost osnivačima što su pred 30 godina osnovali prvo društvo makedonsko u Hrvatskoj i počeli djelovati. Znaju nam nekad reći, mi smo tu samo pjevali i bilo nam je cilj da se skupimo i tako. Međutim, iz godine u godinu to već stiže nekakav nivo. Evo, koristim priliku da u ime Veljoposlanstva Republike Sjeverne Makedonije prenesem naše čestitke svima vama za ovu organizaciju, za vašu prisutnost, što ste se odvozali ovoj organizaciji. Čestitke kulturnom društvu Ilinde, Nivoni i sve druge saradnike koje što mi, unatoč ovoj situaciji sa pandemijom, nisu odustali od organizacije da tradicionalno organiziramo Dane makedonske kulture. Ćete čuti makedonsku tradicionalnu glazbu koju ja izvodim već jako, jako dugo vremena i drago mi je da mogu ovdje danas pridonijeti barem na taj glazbeni način otvaranju Dana makedonske kulture. Svirati ću tri skladbe koje su makedonske tradicionalne. Radi se o skladbama koje se zovu Eleno Kerko, Prošeta se Jovka Kumanovka, u biti možda neću čak ni tri, možda ću nešto više, ali te dvije sigurno ću svirati, možda čak i 4-5. Vidjet ću koliko bude vremena i kako bude atmosfera danas. A ja sam ovdje uključena sa svojim izložbom fotografija. Ova izložba fotografija zove se Čovjek u prostoru. Prvi puta ona je bila prije godinu dana otvorena u Skopju, kad smo mi bili na maloj turneji po Makedoniji sa MKD Lindenom. I u sklopu toga onda sam imala u jednom prekrasnom domu kulture u Skopju, Kočoracin, ovo otvorenje izložbe. A sad je došla evo red da dođe i u Rijeku ta izložba. Samo ime izložbe Čovjek u prostoru određuje tu izložbu. Crno-bijela fotografija koja volim, iako volim i u boju i lijepe pejsaže, ali nekako mi je čovjek uvijek u fokusu, tako da sam ga smjestila u prostor, znači u prirodu i u urbanoj sredini i portrete, tako da bude nekako zaokruženo taj čovjek. Danas ćemo govoriti o Marku Cepenkov, to je, on je veliki sakupljač makedonskih narodnih umotvorevina u 19. stoljeću. 10 tomova je makedonskih umotvorevina koje je on zapravo sakupio i to je ogromno blago za makedonski narod, jer u tim svim umotvorevinama zapravo možemo pogledati kroz sve ono što je prošao zapravo makedonski narod i zapravo možemo pratiti etnogenezu makedonskog naroda. I potpisao se ispod i Blaže Konjski, naš najveći lingvist i književnik, kaže ako su